I pozdrav svima ljudi i dobrodošli u novi video na hrvatskom kanalu. To nakon dugo vremena, 2 mjeseca, jej. No dobro, kao što vidite, Božić je, ustoji ovo snimam na Badnjak. Da sretan Božić svima koji ga slave i ne slave. No, danas sam htio pričati s vama, iako je Božić, ali Badnjak je tehnički trenutno, pa da o tome ne pričamo baš na Božić. Htio sam pričati s vama o jednom tenku za koji svi skoro niste najvjerojatnije čuli. Riječ je o Sturmtigeru. Prvo općenito o njemu. To nije tank kao prvo, iako sam rekao tak je vi možda ne bi razumjeli. To je više kao haubica. Naprimjer ona njemačka 105 mm, zaboravio sam ime. Da, ok. Ali s time da umjesto projektila ispaljuje 380 mm rakete. E sad, kako je došlo do ideje? Sam plan je napravljen početkom 1943. Nakon što je pješadi trebala bliska podrška. Inače, taj je Sturmtiger napravljen kako bi mogao uništiti teško obranjena mjesta, naprimjer bunkere i tako dalje. Početkom rata Njemci su imali Stugove, STUG trojka, koji su isprva imali kratkocijevne 75 mm topove koji su služili za tu namjenu za koju je služio Sturmtiger kasnije, za uništiti teško obranjena mjesta. Ali sa vremenom su ti Stugovi dobili duge 75 mm protutenkovske topove i tako postali lovci na tenkove. I pješadija više nije imala blisku podršku na boj. Prvo takvo rješenje je bio Brumbar, koji je imao 280 mm top koji je mogao isto rakete izbacivati ko i Sturmtiger. Ali je kasnije zamijenjen s njim zato što je jednostavno bio bolji. Brumbar je napravljen na šasi od Panzer 4, a Sturmtiger je napravljen na šasi od Tiger jedinice ili Panzerkampfwagen 6 aus H i E. Dobro, to će više za jednu od epizoda. Dakle, Sturmtiger je proizveden tek kasne 1944. Nekolicina ih je sagrađena, a još ih je manje vidjelo službu. Ja mislim da je negdje oko 18 njih sagrađeno. Oklop je bio odličan za ono vrijeme. Prednja strana je bila 150 mm, a ostalo je oklop varirao između 100 i 60 mm. Ne 160 i 100, već 100 ili 60 mm. Bilo ga je vrlo teško uništiti. Patio je od problema kao i Tiger i svi njegovi prethodnici. Nedostatak struje, problemi s raznim mehanički sa prijenosom i tako dalje. Težio je 55 tona, što je malo više od Tiger jedinice i malo manje od Tiger 2. Na cijevi ima kao male otvore koji su stvari služili da kada se ispali raketa da sav taj plin uspije negdje izaći. Ne u prostor gdje je posada već van, ali zato što je raketa imala dva načina ispaljivanja. Prvi je bio iz cijevi, a drugi kada napusti cijev i onda se potisnik aktivira i ispali dokle treba raketa. Ima je 4-članu posadu i bilo je vrlo teško puniti top jer se sve trebalo izvana naprijed. Znači
Nisi mogao jednostavno, čovječe, aj mi pomozi, ja ću uzeti raketu i staviti je u toplu. Ne. Imao je, to vidite, dizalicu. U biti, što bi se dogodilo? Cijela posada izašla van, dignuli bi na dizalici, premjestili do mjesta gdje je top, spustili i onda uvukli unutra. Znači, posao i pol. I to je trajalo jako dugo. No, u ono doba kada je proizveden kasna 1944. Njemačka više nije mogla izvoditi ofenzivne akcije, već samo obrambene i u biti nije bilo koristi. Iako je korišten tijekom Varšavskog ustanka kad su se Poljaci pobunili protiv njemačke vlasti i to je bilo to. Neki jesu ipak na kraju vidjeli na zapadnoj fronti službu, no nekolicina i svi su uništeni. Neki su čak i napušteni zbog, kao što sam rekao, problema sa strujom i tako dalje. Nadam se da ste nešto naučili. Ako jeste, ostavite like, pretplatite se, zvonce kliknite i nadam se da ćemo se vidjeti. I pozdrav, bok!